ono vrijeme govoraše Isus svojim učenicima: napravite sebi prijatelje od nepoštena bogatstva, pa kad ga nestane, da vas prime u vječne šatore. Tko je vjeran u najmanjem, i u najvećem je vjeran, a tko je u najmanjem nepošten, i u najvećem je nepošten. Ako dakle ne bijaste vjerni u nepoštenom bogatstvu, tko li će vam istinsko povjeriti? I ako u tuđem ne bijaste vjerni, tko li će vam vaše dati? Nijedan sluga ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednog mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednog prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Sve su to slušali farizeji, srebroljupci, i rugali mu se. On im reče: vi se pravite pravedni pred ljudima, ali zna Bog srca vaša, jer što je ljudima uzvišeno, odvratnost je pred Bogom.